2. srpnja 1991. važan je datum za ratni put 111. i 104. brigade Hrvatske vojske. Riječka brigada uzima ga kao dan ustrojavanja jer tada je dio već prije ustrojenog Krčkog bataljuna dobio zadaću za posjesti aerodrom na Krku kako bi se spriječio mogući desant JNA. Riječka brigada u tajnosti je ustrojavana ranije i nastajala je kao slijednica jedne policijske bojne kakva je po tada vrijedećim zakonima mogla postojati. Prvi zapovjednik bio je Sergio Rabar, a brigada je sastavom obuhvaćala područje Rijeke, ali i Gorski kotar, Hrvatsko primorje s otocima i Istru. Nakon teških borbi i gubitaka u obrani Ličke bojišnice, dio brigade zahtjevne zadaće izvršavao je u Bosanskoj Posavini. Uslijedio je preustroj u motoriziranu, potom ročnu brigadu, a također i sudjelovanje u operaciji Medački džep. Brigada je važnu ulogu imala i tijekom operacije Oluja, gdje trpi nemale gubitke u oslobađanju Ličkog Osika. Iako je 104. Varaždinska brigada ustrojena još 8. svibnja, 2. srpnja 1991. važan je datum jer tada je postrojba kojom je zapovjedao Ivan Rukić dobila prvu pisanu borbenu zapovjed. Nakon obuke, zajedno s drugim snagama policije i Zbora narodne garde, brigada je sudjelovala u osvajanju varaždinskih, a zatim i bjelovarskih vojarni. Početkom listopada borbena skupina brigade dragovoljno odlazi u Nuštar, gdje mjesec dana drži crtu obrane. Istog mjeseca brigada zauzima položaj u zapadnoj Slavoniji. Zajedno s ostalim postrojbama oslobađa Lipik i Pakrac, te zauzima jaka pobunjenička uporišta u selima Kukunjevac i Kusonje. Crtu obrane brigada je držala čak do srpnja 1992. nakon čega dio brigade obavlja zadaće na istočno-slavonskom bojištu, a dio brigade dragovoljno je sudjelovao i u borbama na Posavskom ratištu. Kao i Riječka 111. i Varaždinska 104. brigada preustrojena je u ročnu brigadu. U operaciji Bljesak i Oluja brigada je uz 4 poginula i velik broj ranjenih uspješno izvršila teške zadaće ovladavanja rijeke Kupe. Za slobodu Hrvatske život je položilo 53 pripadnika 111. odnosno 30 pripadnika 104. brigade.